A potpisivanjem ugovora o donaciji dječijeg igrališta između grada Banja Luka i kompanije Hemofarm nastavljena je akcija izgradnje i rekonstrukcije dječjih igrališta. Ovu akciju sprovodi grad zajedno sa društveno odgovornim kompanijama, a igralište će biti izgrađeno u naselju Obilićevo. Mnogo truda je uloženo u muzičku školu. Ja sam pobjednik mnogih međunarodnih internacionalnih takmičenja. Svaki dan je potrebno mnogo vježbati od 3 do 6 sati, zavisi kako kad. Mnogo mi znači, pa valjda ako smo izabrali za učenika generacije. Čestitamo, kako su ti dalje planovi? Pa, gimnazija, pa dalje šta bude. Ovo je znači jedan mali znak pažnje prema onima koji su najbolji, da osjete da društvo primjećuje njihove rezultate i da smo svjesni toga da će oni u budućnosti u jednom momentu voditi i ovaj grad i ovu državu.